Dobro jutro svima. Dobro jutro. Evo, sinoć je bio jedan koncert ispred HNK povodom evo, Zagreba, grada ovog velikog, veličanstvenog. I kaže se, zvao se Vraćam se Zagrebe tebi. I bilo mi je jako zanimljivo vidjeti koliko je naroda došlo. Znači, to je bila svjetina, ajme majko, nemaju broja. I svi su pjevali u sav glas, u jedan glas su pjevali te stare zagrebačke popevke i to je bilo tako lijepo za vidjet, za čut, pogotovo ove stare generacije, ta treća dob bi se rekla, je, oni su znali sve pjesme, pjevali iz srca, iz duše. Sa nekima smo malo popričali, kažu, pa to su pjesme naše mladosti, kako da ih ne pjevamo. I razmišljam se ja nekako, kako je to sve predivno vidjeti ovako u svijetu ljude, kako pjevaju o gradu u kojem žive, kojeg vole i tako, o ljubavi i to. A koliko je još ljepše kad se mi nađemo ovdje u zajednici i pjevamo našem Bogu. I evo recimo, pogotovo danas, između svih pjesama koje imamo, izdvojio bi par, recimo, jedna kaže, voljno dolazimo da te slavimo i svi štujemo. Je li to stvarno stav našeg srca? Da voljno dolazimo pred Boga, da voljno dolazimo tu slaviti ga, ili je to po defaultu, eto, nedjelja idem u crkvu. Druga kaže, uzdignutim rukama dolazimo tebi, rukama do neba, dok čude se svi oko nas. I odgovor je da te volimo mi. Iduća kaže, ja znam da Bog za mene ima put. Je li stvarno vjerujemo tome, ili samo puko izgovaramo te riječi i nekako kao da umirimo svoju savjest. Ima još jedna, kaže, sretna sigurnost, Isus je moj. I stvarno, mislim, ne mogu, a da ne razmišljamo o tim riječima, ne mogu slaviti Boga i ne razmišljati o tome što izgovaram, što pjevam. I evo, dok pozivam bend da izađe vani, bi vas stvarno htio bi apelirati na vas da razmišljate o tim riječima koje pjevamo, jer to je svaka pjesma je ujedno i osobna molitva svakog pojedinog od nas. I evo, prepustimo se tome i otvorimo svoja srca dok slavimo. I pozvao bih vas da ustanete.
dušo moja, ime mu proslavljaj, kao nikad dosad, pjevaj mu, ime mu proslavljaj. Evo, dok ovako stojimo, bih samo pročitao par stihova iz psalma 119. Kaže, tvoja riječ do vijeka, Gospode, čvrsto stoji kao nebo. Od koljena do koljena tvoja je istina, utemeljio si zemlju i ona stoji. Po tvojim zakonima stoje do danas, jer sve tebi služi. Kada tvoj zakon ne bi bio moja radost, davno bih umro u svojoj žalosti. Tvojih zapovjedi neću zaboraviti do vijeka, jer s njima ti me oživljavaš. Tvoj sam, spasi me, jer tražim tvoje propise. Vrebaju me bezbožnici da me upropaste, ali ja ću paziti na tvoje odredbe. Na svakom savršenstvu vidim granicu, samo je tvoja zapovjed beskrajno velika. O, kako ljubim zakon tvoj, po cijeli dan o njemu razmišljam. Tvoja zapovjed čini me mudrijim od mojih neprijatelja, jer je ona uvijek sa mnom. Postadoh umniji od svih svojih učitelja, jer razmišljam o svjedočanstvima tvojim.
Pametniji sam od staraca jer čuvah tvoje zapovjedi. Od svakog zla puta suspregnuh korake svoje da sačuvam riječ tvoju. Ne odstupih od tvojih sudova jer si me ti poučio. Kako su slatke nepcu mome riječi tvoje, slađe od meda ustima mojim. Od tvojih propisa zadobih razumnost, zato mrzim sve staze lažne. Evo neka nas i ove riječi prate i pristupimo Gospodu u zahvalnosti. Zahvaljujem ti, veličanstveni, jer ti si utjelovljena mudrost. Ti si, Gospodine, onaj koji stvarno nam daje razbor za život i snagu da možemo koračiti kroz ovaj život. Gospodine, ti si smisao i centar našeg života. Kome da idemo osim kod tebe, Gospodine? Samo kod tebe su riječi vječnog života. I molim te danas sve što činimo nek bude na slavu tvoju, u imenu tvom svetom. Amen. Hvala ti, naš nebeski Oče, što smo ponovno po milosti tvoje i u zajednici sa braćom i sestrama, da te proslavimo, jer ti si dostojan svake slave i časti i svakoga dana, ne samo nedjelju. Želimo, Gospode, zajedno smo jači i zajedno idemo napred sa tobom, jedni drugi podržavamo i u molitvi i u zajedništvu. Hvala ti na tome, Kriste. Ti si divan Bog, ti si onaj koji jesi na nebesima i neka se sveti tvoje ime i neka dođe kraljestvo tvoje i neka bude volja tvoja u svemu. Divan si, obožavamo te, slavimo te, dostojan si toga, Bože naš. Blagoslovi, Gospode, riječ tvoju i ovoga jutra. Omudri nas da bi mogli mudro živjeti u ovom svijetu. Divan si i zato hvala, slava tebi pripada u ime tvoje svijeta. Amen. O Gospode, hvala za nam koji smo došli ovdje da tebe slavimo, da tebe uzmemo za svojega spasitelja koji si došao za nas, za jednog pojedinog, si došao da nas spasiš i da budemo sveti i dobri kako treba. Gospode, u tvoje ruke predamo se i predajem i brata koji će nam dalje govoriti nekakve hvala i slava za sve, svako biće, svako one koje je razumiju možda i ovaj naš jezik, Gospode, koji imamo, ali ti jačaj u čvrsti da što bolje upoznaju tebe i da te slavimo svi zajedno u imenu tvog Sina Isusa, a našega Gospoda i Spasitelja. Amen. Oče naš nebeski, evo dolazim ovog jutra pred tebe, dolazim da te slavim, Gospodine, tvoje veličanstvo mene oduševljava. Moj duh, duša i tijelo drhte pred tvojim veličanstvom. Gospodine, dolazim ovog jutra da ti izlijem svoje srce. Dolazim jer mi nismo ovdje slučajno sabrani. Sabrani smo tvojom milošću, Gospodine, da te proslavljamo cijelim svojim bićem. Gospodine, ispuni riznice našeg srca svojim dobrima, svojim nebeskim, nepropadljivim dobrima, da te slavimo, Gospodine, svakim dahom, svakim danom svog života. Amen. Amen. Kad sve utihne i glazba prestane, tebi dolazi. Gospode, kako su to predivne riječi pjesme, predivan početak, Oče. Evo, molim te, Gospode, da nam pomogneš, meni prvo,
da stvarno uspijem smiriti svoj um pred Tobom, da utišam ovu vrevu svijeta u kojem živimo, Gospode, da pristupim Tebi u tišini, u poniznosti, osluškujući što imaš za mene, što mi imaš reći, Gospode, kakvu sliku Ti imaš o meni, kako me vidiš, Oče. Ti vidiš u dubinu srca moga, u dubinu svih srca naših, Gospode. Jel te stvarno slavimo ili samo to puko izgovaramo? Oče, ti to znaš. Iako je to puko izgovaranje riječi, protresi nas, duboko, Gospode, nas protresi, prodrmaj, probudi, da ne spavamo, da se probudimo i da stvarno kličemo od radosti i veselja i da Tvoje ime slavimo, Oče, jer smo spašeni, jer imamo vječnost s Tobom, imamo nešto što je vrijednije od najvrijednijeg zlata, od najvrijednijih bisera ovdje na zemlji, Gospode. A to si ti, to je život s Tobom, Oče, i hvala ti na tome. Blagoslovi nas, blagoslovi ovu zajednicu, blagoslovi riječ Tvoju, blagoslovi dane koje su pred nama, Gospode, da stvarno ovog jutra izađemo nahranjeni odavde, ispunjeni Duhom Tvojim, spremni za sve izazove koje nas čekaju u ovom svijetu, u ovim vremenima, Oče. Tebi na slavu i hvalu. Amen. Nastavimo ga slaviti. Thank you.
Što je najvrijednije? Vrijedno, vrijednije, najvrijednije. Što je najvrijednije? Bravo! Čovjek će za život dati sve. Ja znam da bi ljudi ovog svijeta rekli najvrijednije zdravlje. Kaže, bolestan ima samo jednu želju, to je da ima zdravlje, a zdravlje ima tisuće želja, pa ga dovedu do bolesti, ali toga nije svjestan. Najvrijednije što je Bog poklonio nama ljudima je život. Ali više od toga, svi mi koji smo njega prihvatili, imamo život koji nikada, nikada, nikada ne prestaje. Ja ne znam su li svjesni pojma vječnosti. Znam da je to apstraktno. Jer mi živimo u prostoru i vremenu, ograničili smo i prostorno i vremenski, pa nam je jako teško dokučiti, približiti taj pojam vječnosti. Znači nešto što nikad, nikad, nikad ne prolazi. Zauvijek. A onima koji su djeca Božja, Isus kaže, oni imaju život koji nikada ne prolazi. Znate zašto to govorim? Kada bi mi, evo danas, sad ovdje koji sjedimo, bili svjesni vrijednosti života vječnog. Znate šta, ja mislim da bi od radosti podskočili od ovih stolaca ili stolice zajedno sa vama bi podskočili u zrak. Drugo bi bilo da bi išlo od osobe i osobe rekli, znaš šta, ja imam život vječni koji nikad ne prolazi. Ljudi se toliko muče i trude da nađu načine kako produljiti život. Od onih koji su bolesni, ma kaže, barem još koji dan života, ma neka sam bolestan, neka sam nepokretan, ali živi mi se još barem koji dan. To je najveća vrijednost koju imaš i to je najveća vrijednost koju Isus želi da prosljeđuješ drugima. Ne teorije, ne pravila, ne moralno-etički kodeksi. To ima svoje mjesto. Ali da drugima prosljeđuješ onu najveću vrijednost koju imaš njime, to je život koji nikada ne prestaje. I znate, jako ovisi o nama. Baš smo s tebom imali jednu prekrasnu diskusiju. Zapalila se jako dobra i sviđa mi se što tako ispalo. Naime, u mjeri u kojoj cijeniš tu vrijednost, takvim intenzitetom ćeš i drugima govoriti o njoj. I to će ljudi osjetiti. I znate, nažalost, moram reći da u današnje vrijeme kršćanstvo kao cjelina ima ono, ja ću moram dodati onaj epitet mlakosti. Nema vatre, nema žara, nema dijeljenja radosti i spašanosti. Ej, dijete sam Božije, život vječni imam. Što god da se dogode, nije me briga. Pavao je rekao, ja sam u tjeskobi, ja sam u neizvjesnosti. Imam želju otići Bogu jer znam da idem u savršeno. Imam želju ostati ovdje jer želim još raditi radi vaše dobiti, radi vaše koristi. Naime, sve ovo što govorim je sadržaj onoga što danas želim podijeliti sa vama, to je vrijednost i sadržaj mudrosti. U Izreke posebno govori o tome na više mjesta. Počet ću s jednim tekstom koji nije ovdje citiran. Jutros mi je došao. Izreke 3 kaže ovako od 14 do 18. Pažljivo ćete slušati. Ajde idemo u 13. Kaže ovako, znači Izreke 3, 13 do 18. Blago čovjeku koji je stekao mudrost i čovjeku koji je zadobio razboritost. Bolje je steći nju, slušajte pažljivo, nego steći srebro. I veći je dobitak ona i od zlata. Sljedeći tekst koji budemo čitali i slično ću stvar govoriti. Skupocijenija je od biserja. Kaže da su biseri ženini najbolji prijatelji, ženama najbolji prijatelji. Žene, skupocijenija je od biserja. Dijamanti, biseri, ista stvar, što god. Uglavnom da blješti. I što je god tvoje dragocijenosti, sa mudrošću se ne mogu usporediti. Ha, ha, šta mi imamo? A nismo ni svjesni toga.
Dug joj je život u desnici, a u lijevoj ono će za svime svi čeznu bogatstvo i moć ili čast. Njezine su putovi i putovi miline. Sve su njezine staze pune spokoja. Životno je drvo onima koje se nje drže i sretan je onaj tko ju zadrži. Znači, mudrost može ju pobjeći. Znate kako pobjegne? Kada ima mjesta ludosti, mudrost bježi. Ludost i mudrost ne mogu istovremeno biti u istoj osobi. Ili si jedno, ili si drugo. Mišancije nema. Naš tekst na kojem mi idemo, ovaj bio uvodni, je izreke 8, 10 do 21, kaže sljedeće ovako. Primajte, znači izreke 8, 10 do 21. Primajte radije moju pouku, no srebro. Ja ne znam da li bi neko sad kaže, evo nudim ti 10 kg srebra ili ćeš upregnuti moždane vijuge, sive stanice, kak neki kažu, i početi hraniti ih riječi u Božjem i davati mjesta u srcu ovo riječ. Većina bi rekla srebro, ipak se srebro nešto mogu. A ovdje kaže da je radije primaj pouku nego srebro. Kaže i znanje primaj strastvenije, požudnije od zlata. Gdje je ta strast? Jer mudrost je vrednija od biserija. I nikakve se dragocenosti ne mogu porediti s njom. Nikakve. Pazite, ono što je nama najdragocenije kao ljudima, što je to? Neko je rekao da sam rekao krivo. Biser, dijamanti, što god. Ženama je to milo. Zlato, srebro, sve ono što je plemenito, ne može se usporediti sa mudrošću. Vidjet ćemo kažem što je mudrost i njezin sadržaj. Ja, mudrost, boravim s razboritošću. Posjedujem znanje umna djelovanja. I evo početka. Strah gospodnji, mržnja je na što? Na zlo. Znate šta piše u Izaiji dokle je Izrael narod Boži doveo sebe? Doveli su do toga, kaže, da su zlo nazivali dobrim, a dobro su nazivali zlim. Vidite, kada dozvolimo mudrosti da pobjegne, što se dogodi ludost, kada stupi onda čovjek više nije ograničen. Jedan profesor nam je rekao ovako, Bog je čovjeka ograničio svemu osim u jednom. Kaže, u gluposti je čovjek neograničen. A to je istina. U gluposti čovjek doista nema granica. Oholost, samodostatnost, put zloče i usta puna laži. Mudrost to ne podnosi, kaže, to ja mrzim. Ponovit ću, oholost, samodostatnost, put zloče, usta puna laži. To ja mrzim. To ne možeš povezati sa mudrošću. Moji su savjet i razboritost. Ja sam razbor i jakost je u meni. I pogleda sada, po meni kraljevi kraljuju, velikaši dijele pravdu. Po meni knezuju knezovi i odličnici svi suci zemaljski. Ja ljubim one koji ljube mene i nalaze me koji me traže. Pogledajte, ono dozvoljava da bude nađena. Kako ovdje, ovo se inače teološki zove poosobljena mudrost. U mene je bogatstvo i slava. Nismo li čitali u trećem pogledu sličnu stvar? Postojano dobro i pravednost. Pogledajte sad ovo, zapamtite ovo. Moj plod je bolji od čista i žežena zlata. I moj je prihod bolji od čistoga srebra. Hajde malo to stanemo. Što je plod mudrosti? Što je općenito mudrost? Kako bi definirali mudrost, već kad toliko govorimo o njoj? Neki tamo kažu, evo, piše u 9. poglavlju, evo odmah, vidite, 10. kada strah gospodnji početak je mudrosti. A neko je rekao, jako je dobro, to je tek početak mudrosti, znači od početka treba nastaviti. Što je na kraju, kako bi definirali mudrost u konceptu riječi Božje? Vrlo jednostavno. Mudrost je
poklonjeni ovozemaljski život od Boga, investirati u kraljevstvo nebesko. Vrlo jednostavno. Znači, život koji ti je poklonjen, on ti ga je poklonio. Kada taj život investiraš u kraljevstvo nebesko, tada si mudar čovjek. Pred njim, luci pred svijetom. Isus je rekao tri izjave, to ovdje u Mateju. Kaže ovako, znači to je Matej 16. poglavlje, tamo 25. vrsta. Kaže, tko hoće sačuvati svoj život, izgubit će ga. Tko izgubi radi mene svoj život, naći će ga. A sad pogledajte treću izjavu. Što koristi čovjeku ako dobije sav svijet, a izgubi svoj život? Što uopće može čovjek dati kao otkupninu za svoj život? Ponovit ću ove tri izjave. Tko izgubi svoj život radi mene? To je ono što je mudrost. Ovozemaljski život koji me Bog poklonio, potrošit ću, investirat ću za njegovo kraljevstvo. Kaže, tko izgubi? Znači, ti više ne živiš sebe. On kaže, počinje s onom izjavom, ako tko hoće mene slijediti, neka se odrekne sebe. Neka uzme Kristvo, neka me slijedi. Znači, mudrost je odreći se prava raspolaganja vlastitim životom. Kriste, moj život je tebi na pladnju. Evo, koristi me, radi sa mnom što hoćeš, koristi me za tvoje kraljevstvo. To znači izgubiti svoj život. Ne upravljaš ti, ne raspolažeš ti sobom, nego se to pravo dao njemu. A on kaže, tko sačuva svoj život, to je ono što često mi radimo. Uzmemo život u vlastite ruke, mi planiramo, mi donosimo odluke, mi se stremimo, mi težimo, ali najčešće, nažalost, prema ovozemaljskim vrijednostima. Ne prema njegovom kraljestvu, nego prema ovozemaljskim vrijednostima. To je ono što njega žalosti. A što je se ostrekao tamo u Mateju 6. poglavlje? Kada je tamo upozorio da se ne brinu tjeskobno. Kaže, najprije, ispred svega, tražite, težite za mojim kraljevstvom. A sve ostalo, ono čime se vi stalno okupirate, to će vam biti dodato. On kaže, to ćete biti dodato. On će ti to dodati. Ali kada je tvojom srcu težnja prema njemu. Znate, mi ljudi kada govorimo o tim stvarima, da mi neko kaže, joj, to su teške stvari. To je riječ Božja. A znate zašto je nama teška? Prvo, nismo to iskusili. Drugo, ono što kaže riječ Božja, moje misli nisu vaše misli. Koliko nebo od zemlje, toliko su moje misli različiti od vaših. Zato što nisi to iskusio, teško ti vjerovati u to. Ali ako tome povjeruješ, kad to postane tvoje iskustvo, to sam rekao prošle nedjelje, kad to postane tvoje iskustvo, e onda ćeš, kada to iskusiš, onda ćeš uživati u tome, nastaviti život i uživajući u tome. U što trošiš ovozemaljski život? Ono čemu si najviše posvećen, ono što najviše ulažeš svoje resurse, potencijale, sposobnosti, vrline, talente, materijalna dobra, vrijeme, to onda ti time govoriš što ti je najvažnije. Pazite, to rade ljudi ovog svijeta. Što se tamo kaže u govoru na gori 6. poglavlju? Da ljudi ovog svijeta stalno se brinu što će jesti, u što će se obući, kako će krov imati nad glavom. Najgore je to kad sedimo u crkvi, u kući Božoj, pa razmišljamo što će danas ručati, jesam li stavila meso na dobru temperaturu, hoće li biti dobro pečeno, hoću li sit sve na vrijeme, pozvala sam, ne znam, sad nam to otežava nerad nedeljom, joj, pa nisam nešto kupila, nisam kupio, kako ću pozvati nekog u goste u kući Božoj, čime se zamaram? A Gospod kaže, gle, u mojoj si kući, ja očekujem da si ti okupiran sa mnom. Ja očekujem da ti unutra sebe izgaraš za mnom. Ja očekujem da sam sadržaj tvojih misli. Ja očekujem da si ispunjen sa mnom. A ti se brineš o onom ostalom. I kad se ti brineš, on kaže, pa neću se ni ja dodatno brinuti. Naprav ću ti štetu. Kad se ti toliko brineš o tom ostalom, brini se, čovječe. Troši energiju, troši resurse, troši potencijale. Neću ti još pomagati u tome. Ali gubiš u vječnosti. Zašto?
jer energiju i sav svoj život trošiš na ovo zemaljsko. A on kaže tamo u 6. poglavlju, što kaže? Gdje da sabiremo blago? Gdje? Sabirajte blago na nebu. Gdje ga ništa ne može okrniti, oštetiti, ukrasti. Vidjet ćemo kasnije što to znači. Kaže, moj je prihod bolji od čistoga srebra. Kaže, ovo je treća Isusova izjava. Kaže, što koristi čovjeku? Pazite, dobro ljudi, daj malo, aktivirajte malo mozak. Što koristi čovjek ako cijeli svijet zadobije? A izgubi svoj život. Ljudi, ste vi svjesni? Mi nemamo ni naš kvart gdje živimo. Nije naš. A kamo li da kažeš cijeli Zagreb je moj? Da si ti vlasnik cijelog Zagreba. Bože, danas ste uopće bio ovdje. Možda imam važnije poslova, trebam ja svojim imovinom upravljati. On kaže, što ti koriste ako cijeli svijet zadobiješ, a izgubiš svoj život? Što ti koristi, čovječe? To ti vrijedi dok si u ovom tijelu. Kad umreš, sve prestaje. I ako nemaš vječni život, prestaje. Onda dolazi ona druga smrt o kojoj pismo govori, trajno odvojenje od njega. Trajno odvojenje od njega. Kaže, ja kročim putem pravde, sred pravičnih staza. Ja dadem dobra onima koji me ljube i napunim njihove riznice. O, kako mi volimo vidjeti naše ostave, špajze, podrume, pune dobrih stvari, ali tako? Kažu neke da ostavili špajze, da je to, kako kaže ono, želudac ili srce, kuće, domaćinstva, ali tamo ako je prazno, bit će gladi. Ako je tamo puno, onda nema gladi. Sve što treba se tamo nalazi. A kaže, mudrost kaže, ej, ja dajem dobro onima koji me ljube. Mislim da sam zadnji put čitao, ili ne znam, neki put sam čitao, da li ovdje ili doma, u svojoj osobnoj pobožnosti, da Bog koristi zle ljude da skupljaju, i da onda oni daju to onima koji njega ljube. Znate li to piše? Kaže, ja punim njihove riznice. Pogledajte, zapamtite ovo, ako ništa drugo. Mudrost o kojoj govori Sveto pismo vrijednija je od onoga što je ljudima najvrijednije. A to je srebro i zlato. Mudrost je jednostavno definirano da ovaj život koji ti je Bog poklonio, investiraš u njegovo kraljevstvo. Da daš se njemu na raspolaganje. Da živiš život po njegovim pravilima, po onome što njega raduje. Da jednostavno kažeš, Gospode, želim ugađati tebi. Želim da ono što činim, da to raduje tebe. A tvoja radost se meni vraća kao božanska snaga. Kaže, Božja radost je naša snaga. Znači, mudrost je vrijednija od ljudskog najvrijednijeg. Zapamtimo to. Ona ti pridonosi obilje. I zato što vi puno puta svojim snagama, svojim potencijalima i onome što mi mislimo da je dobro, usmjerimo se i onda se mučimo. Onda se opravdamo. Je, pa Bog je rekao Adamu, uznoju lica svojega, ti ćeš kruh svoj jesti i tako dalje. Pa neka se malo oznojimo. Neka kažu to je korisno. Znojenjem izlaze toksične tvari iz organizma. Tako, Blaženka. Toksične tvari izlaze iz organizma, znači korisno je malo oznojica. I sad dolazimo do temeljne razlike i opasnosti koja se promiče i u kršćanstvu. A to je, pa ćemo ići na sadržaj mudrosti. A to je da puno puta mudrost ovog svijeta bi Svetim pismom bila definirana, znate čime? Lukavošću. Što je razlika između mudrosti o kojoj govori Bog i lukavosti? Temeljna razlika je sljedeća. Mudrost od Boga, ova mudrost o kojoj govori Sveto pismo, ona radi uvijek za opće dobro i njezin plod su trajne vrijednosti koje nikada ne prolaze.
Lukavost, sve nasuprot tome, radi na mojem osobnom dobru, iskorištavam situaciju, iskorištavam ljude, iskorištavam možda položaj, iskorištavam sve okolnosti, stavljajući sebe u prvi plan radi vlastite dobiti, radi vlastitog dobitka, ugoda i tako dalje. I onda mi kažemo, pametan čovjek. Došao, ne znam, do pozicije gradonačelnika, glupi ako ne iskoristi tu poziciju. Glupi ako tamo cijeli svoj rodbinu blisku, bližu dalju ne zaposli i tako dalje. Propustio priliku. To je mudrost ovog svijeta. A znate šta, kako je definirao u Korinčanima riječ Božja mudrost ovog svijeta? Ona je ludost pred Bogom. Zašto? Jer mudrost ovog svijeta vrijedi samo dok se u ovom tijelu, dok živiš ovo zemaljski život. Nakon toga je završila priču. A mudrost o kojoj govori Sveto pismo, kad se ti investirao svoj život u njegovo kraljstvo, ona te iz ovog života vodi u vječni. Znači, ovaj zemaljski život si potrošio za kraljstvo Božje, na taj način sabireš blago koje je trajno i onda će te ono reći. Opet ona slika koju volio bi da stalno ostane glavi pred nebrojenim mnoštvom. Nas ovdje možda 50, 60. A mislite, nebrojeno mnoštvo, neizbrojivo. Gdje on tebi kaže po imenu, vjerna sluškinja, vjerni slugo. Bio si mi vjeran onome što sam ti ja povjerio. Bila si mi vjerna da samo tješiš ljude. Bio si mi vjeran samo da očistiš tamo prašinu, paučinu i tako dalje. Bio si vjeran da nekoga ohrabriš. Osposobio sam te, dao sam ti vještine u rukama, pomagao se svima kojima god si mogao. Bio si vjeran u onome što sam ti ja povjerio. Sad to obznanjujem pred svima. I to ostaje trajno. Trajno. Uđi u moju radost i uživaj radost moga kraljestva. Trajno. To je ta slava. To je to obznanivanje koje bi trebalo grijati srca naša sada. Ali da bi se to dogodilo, sadašnji dnevni život treba biti investiran tamo. Znači, to je mudrost. Investirati svoj život u kraljestvo Bože. Svi što pa trebamo raditi, treba se brinuti za ovaj život. Da, to je ono na što smo mi navikli. To je izazov pred kojim mi stojimo. Ljudi, to je ono što smo mi navikli. To ono kako smo mi kanalizirali svoje živote, kolotečine naše života, nismo probali ovu riječ. Nije se obistinilo u našim životima. Nije se dogodila, nismo iskusili i zato strepimo. Ali u tome je ljepota te riječi. Isus te zaziva. Unatoč tvome iskustvu na koje si navikao, povjeruj meni. I onda nemoguće biva moguće. I onda Isusova da onima koji vjeruju sve moguće se obistinjuje. Hajde probaj to, evo Isus te izaziva. Svojim riječi to ne izaziva. Malo se izvuci iz te svoje kolotečine, iz te neke vlastite sigurnosti za koju ti misliš da je sigurnost. A on ti kaže, čekaj, ja jesam život, ja ti dajem život. Ja ti određujem što će se događati u tvome životu. Ja znam kada je zadnji dan tvog života. Ali ti više vjeruješ sebi. Ti više vjeruješ tome kada držiš život u vlastitim rukama. Jeste da povjeruješ meni. Sadržaj mudrosti. Idemo na jedan od sadržaja praktične naravi, jer mudrost, ako nije u praksi, ako nije utkana u način života, ako nije dnevna praksa mog života, ostaje samo izjava, ostaje samo termin, ostaje apstrakcija. Idemo na Jakova, 3. poglavlje, 17 i 18. To je jedan jako zgodan tekst o mudrosti ugodnoj Bogu. Mudrost koja dolazi odozgo. Odakle ta mudrost dolazi? Kad termin kaže od ozgo, znači dolazi od njega. Što kaže za nju? Je prije svega kakva? Pogledajte ovo, čista. Ovo je sad sadržaj mudrosti. To je znači ono što je trebala biti praksa naših života. To je ono što bi trebalo biti vrline i karakteristike naših života. Ovo bi ljudi trebali iščitavati iz naših života. To je onda ona mudrost na djelo. To je onda ona mudrost koja tebe čini takvim da ovime ugađaš Kristu, a ovime si blagoslov tvojoj okolini. Istovremeno sabereš blago na nebu čineći ove stvari. Kaže čista. Mirotvorna. Što kaže o blaženstvima? Koji status imaju mirotvorci? Kako će biti nazvanima?
status Sina Božeg ima mirotvorac. Šta je mirotvorstvo? Nije naša stalna praksa. Mi stalno tjeramo, kako ono kažu, mak na konac, ali tako? Mora biti po mome. Moram istjerati. Moram dokazati. Znate, jako sam puno razmišljao, to je mala digresija. Razmišljao sam što je bilo Isusu najteže dok je bio na zemlji kao potpuni čovjek i potpuni Bog. Znate što mu je bilo najteže? Najteže mu je bilo kontrolirati, suspregnuti svoje božanske ovlasti prema ljudima oko sebe. Znate li zašto? On njima čini dobro, oni se njemu izruguju. Oni njega poistovećuju sa Belzebulom. Oni njemu prepisuju da radi sa silama tame i zla. Oni njemu ne zahvale. Oni ga hoće kamenovati. A on ima moć ubiti ih dahom usta svojih. E to je snaga. Kad ti imaš snagu zauzdati božansku moć i ne nauditi čovjeku koji može reći umri i on će umrijeti. Koji može reći nestani i on će nestati. To je trebala stvarno ona božanska snaga suspregnuti silu koju znaš da imaš. I samo kanalizira za ono dobro. Pazite, ti nekom govoriš za njegovo dobro, on ti se smije u lice. Šta se o tebi događa? Vrije! Ma ono da ti nije neugodno opalio, kako kaže, onako u Dalmaciji kažu trisku. Ovdje kažu šamar ili pljusku. Ti radiš za njegovo dobro, on ti se izruguje. Molim mi snage za to, ljudi! To je kraljestvo Bože na dijelu. Imati moć i snagu, nekome nauditi, a suzdržiš se, da pače činiš mu dobro. Mirotvorstvo uvijek gleda ono što je dobro za drugog. Rekao sam u početku, mudrost uvijek radi na općem dobru i tebe i onoga prema kome si ti usmjeren i daje slavu Bogu. I njezino djelovanje je trajno. Zato sadržaj mudrosti, nemojmo ovo zanemariti. Mirotvorstvo. Mirotvorstvo je najbolje rečeno kada ne inzistiraš na svome. Znaš da si u pravu. Znaš da on krivu. Ali to ne dopire na njega. Nemoj inzistirati radi njega. Ne inzistiraj. Nema smisla. Jer pogoršavaš situaciju. Radi jedine ka smirivanju i onda kad prosvjetli čovjeku, kad su upali lampice, onda ćeš mu objasniti. Kaže, blaga. Znate, ste vidjeli kad onako agresivne, pasivno-agresivne osobe, mislim, onako će vam lijepo, mekano i nježno govoriti, a osjetite da iza toga se nakupila ono eksplozija agresivnosti i gnjeva, srskanje. Mi mislimo da je agresivan neko kad onako glasno govori, ja glasno govorim, ljudi misle, čovječe, Bože, sačuvaj. A ja sam u dušici mekan, kažu, mekan ko zeći rep, ali tako, meko. Blagost nije način izgovora, to je djelomično. Blagost je ono čin. Kako osoba tebe doživljava? Jesi li privržen prema njoj ili gledaš što je dobro za nju? Jesi li okupiran njome i njezinim potrebama i situacijama? Dobrohotna. Po mudrost ne može činiti zlo. Evo, to je jedan testova. Ako imaš sklonost osvetiti se, napraviti pakost, pokazati tko si ti, onda si mudrosti rekao doviđenja, a ludost automatski nastupa. Pazite, mudrost ili ludost? Čim mudrosti nema, ludost je tu. A kada je ludost tu, onda granica u gluposti nema. Znači, mudrost uvijek, znači, to je, evo, to je test nama, to je pokazatelj svakom od nas. Evo, jesam li, jel uvijek činim dobro? Ili kad dođe situacija, pokazujem tko ja jesam. Kaže, milosrdna. Što Isus rekao? Ispred svega cijenim milosrđe. Kada prihvaćaš osobu takvom kakva je. Dobrih plodova, postojana, iskrena. O svakoj ovoj vrlini bi se dalo govoriti jako puno. Mogli bi se knjige pisati. Neće se doticati iskrenost, ali to nam je
mi smo ovdje iskreni jedni prema drugima, to nećemo, to je mimo nas. Kaže, u miru se sije plod, to je pravedno za one koji tvore mir. Vidite čime završava mirotvorstvom. Što je sadržaj mudrosti? To nije stjecanje jedne nekretnine, druge nekretnine, kupovanje jednog, drugog, trećeg vozila, proširivanje biznisa i tako dalje. To je mudrost ovog svijeta. Ali Isus ti kaže, što i ako zadobiješ cijeli svijet? Što ako imaš, ne znam, milijarde, što je nama nezamislivo, apstraktno nam je? A izgubiš svoj život. Ali znate, onaj koji ima toliko novaca, on kaže, ja mogu sve. Ja mogu kupiti sve. Ja mogu kupiti nastavak života. Znate, to ono što radi ovaj zli, kako kaže mamon. Osjećaš moć. A pogledajte koju ti mudrost daje moć. Da uvijek nadvladavaš zlo u kraljevstvu zloga. I ne samo da nadvladavaš, nego u kraljevstvu zloga. Kaže, cijeli svijet je vlasti zloga. U kraljevstvu zloga ti širiš Božje kraljevstvo. Vidite koja je to moć. Samo li mi svjesni te moć? To je ta božanska nadnaravna moć. Da ti u kraljevstvu zloga nadvladavaš zlo, više od toga širiš vrijednosti kraljevstva Božjega. E, to je mudrost. To je mudrost. I zato, dragi moji, volio bi da se zaustavimo uz dosadašnjem načinu života i da napravimo preusmjeravanje. Da doista počnemo pred Bogom izgledati mudri. Ne pred ljudima. Ljudi će vam se smijati. Ljudi će vam se možda izdrugivati. Reći će naivac. Propuštaš prilike. Baviš se nebitnim. Sad je bitno. Sad je vrijeme da stječeš. Sad je vrijeme da nabaviš. To će te osigurati. I šta? Dolaze kataklizme, sve učestalije. Pogledajte malo te video isječke. Kad dođu bujice za koje ljudi nikad nisu navikli, odnesi cijelu kuću, cijelo imanje spere, više ne može dokazati da je njegov, ostao kamen, više nema ni zemlje, ni voćnjaka, ni livada, ni vrta, ni kuće, nego samo ostao kamen ili rupa. Što sad? Cijeli život se uložio to. Moram ponovno reći, kad sam radio sa izbjeglicama i prognanicima tijekom rata, pa kad većina znala reći, joj, da sam bila, da smo bili u kući kad je uništena. Rekao, ljudi ne mogu vjerovati da poistovjećujete svoje vrijednost svog života sa vrijednošću kuće. A znate, to je trend u svijetu. Što kaže ona krilatica ili izjava? Koliko imaš, toliko vrijediš. I to je istina. Koliko ljudi imaju, toliko vrijede. To im je sva vrijednost. To je vrijednost ljudi ovog svijeta. A ti imaš život vječni, zbore. Ti imaš život vječni. Ljudi, sadržaj mudrosti pročitao ćeš jednom i završavam. Mudrost koja dolazi od ozgor je prije svega čista. A tamo smo čitali, šta smo ovdje čitali? Strah gospodnji je mržnja na zlo. Čisto i zlo ne idu zajedno, ali tako? Mirotvorna. Dajmo, počnemo biti mirotvorci. Čak i ako si upravo, što Pavao kaže u 1. Korinčanima? Pregovori štetu. Pregovori. Znate, to ćemo sve moći raditi ako uvijek na prvo mjesto stavimo dobrobit osobe nasuprot sebe. Vidim tebe. Možda si spravom zajapuren, možda si ljut, možda si uvrijeđen, možda si ožalošćen, možda neka gesta, izjava te povrijedila. Mene moja žena kaže da imam jako dobar obrambeni mehanizam. Ali to šteti meni. Mjesto da se braniš, zaustavi se. Jedan stari pastor rekao ovako. Ta izjava mi je tu, ali evo, mudrost bi bila da je pretvorim u praksu. Kaže, kad ti netko nešto kaže, negativno, reci mu, dobro, razmislit ću, gdje sam ti dao povod da imaš takvo mišljenje o meni? Ne znam, branice nisam, kriv si, krivo si shvatio. To je naša prirodna reakcija. Nego rekao ovako, dobro, daj mi vremena, razmislit ću, gdje sam ti dao povod da imaš takvo mišljenje o meni ili da se tako odnosiš pre meni. Znači, ja sam ti vjerojatno dao negdje neki povod. Daj mi vreme da razmislim. E, to je mudrostno djelo.
To je mudrost u praksi. O Bože, daj nam mudrosti. Dobrohotna, puna milosrđa, dobri plodova, postojana iskrena. Ovo su vrijednosti koje su trajne. Ovo je plod Duha Božjeg. I kad sam rekao da mudrost radi na općem dobru, Korinčanima 12. poglavlje tamo kaže nekoliko temeljnih izjava glede Svetog Duha, konkretno tri. Kaže, Duh Sveti uvijek radi na dobro pojedinca, ali tako piše. Kako piše tamo 1. Korinčani 12? Duh Sveti radi na općem dobru sviju. Darovi Duha Svetog su njegovi, kaže on. I treće, on ih daje kada, kako i kome hoće. Znači, nije do tebe. On je autor svojih darova. On procjenjuje kada, kako i kome će ih dati. Ali znate šta je ključno? Ključno u tebi je, je li u meni prevladava onaj stav sebičnjaštva, samodostatnost, da pogledajte što kaže ovdje za mudrost. Šta mudrost mrzi? Samodostatnost. Kaže oholost, samodostatnost. Ja, prvo ja, sve ostalo i svi ostali za mene. Prvo meni, a ostalim ono, kažeš, moje, moje, tvoje, naše. To je ludost ovog svijeta. A mudrost od Boga kaže, moje je i tvoje. Ljudi, to je tako lako reći, jel? Ali evo, mudrost će biti ako to počnemo primjenjati u praksi. Hajde, budimo ti koji ćemo to početi primjenjati u praksi. Ali ako ideš svojim snagama, nećeš moći da ti kažem odmah u startu. Jer ovo je božanska vrijednost. Ova božanska vrijednost je moguća u praksi božanskom snagom koju dobivaš Duhom Svetim. Bez toga ne ide. I neka bi nam Gospod pomogao da uvidimo vrijednost mudrosti. A evo, završit ću ovako. Smatraj da mudrost je na dijelu u tvom životu što ti omogućuje da spoznaš njega. Što ti omogućuje da postaneš njegovo dijete. Sve ostalo je nastavak. Budi taj koji će svojim životom širiti njegovo kraljevstvo, vrijednost njegovog kraljevstva, koji će uvijek gledati što je dobro za bližnjega i koji će prema bližnjima činiti ono što ugađa Bogu. Tada investiraš za blago na nebu, tada si mudar čovjek i radiš ono što ugađa njemu. Neka bi nam Gospod pomogao da sadržaj ove mudrosti bude naša praksa. Tada si najblaženiji, najsretniji i pred njime priznat. Amen. Gospodine, što reći tebi kad ti onako vidiš i znaš? Evo, pomozi svima nama prije nego otvorimo usta da ti šta kažemo. Pomozi nam da doista se malo zaustavimo i daj nam tu sposobnost da pogledamo u svoju nutrinu. Čime smo mi doista ispunjeni? Što je to čime smo mi opterećeni? Što je to čime se mi bavimo? Što je to što nas izjeda, okupira i opterećuje? Pomozi nam da se time suočimo i da jednostavno svjesni toga priznamo tebi. Ti onako vidiš, ti onako znaš, pred tobom i da hoćemo sakrit ne možemo. Hvala ti za tu spoznaju koja nam olakšava pristup tebi, tebi koji znaš, koji vidiš. Bože, pomozi nam da život koji nam daruješ, evo danas, sutra i dokle god ti odlučio na ovoj zemlji, da doista sa užitkom investiramo za tvoje kraljevstvo. Da ovaj sadržaj mudrosti je naš sastavnica našeg života. Da je to naše stanje naše nutrine. I da je to praksa našeg načina života. Da doista smo mirotvorci, tješitelji, hrabritelji, oni koji pomažu, milosrdni, su osjećajni, blagi, oni koji imaju snagu zauzdati se, koji imaju snagu pregrmeti štetu radi dobrobiti drugoga. Bože, daj da to bude na sadržaj naše nutrine i da to bude praksa našeg dnevnog života i da na taj način, evo, širimo konkretno, opipljivo kraljevstvo tvoje u kraljevstvo ovoga svijeta, u kraljevstvu zloga. Da doista snaga tvog kraljevstva u nama i kroz nas nadvladava ovaj svijet i zlo u ovom svijetu. O, neka si slavljen, štovan, veličan i obožavan, jer Bože, doista nam daješ najvrijednije. A to si sam ti i sa tobom sva tvoja dobra. Pomozi nam uvidjeti to i daj neka to bude hrana
našoj nutrini. U ime te Tvoje molim i zahvaljujem Ti. Amen.